Dragi sugrađanke i sugrađani, pred nama je druga faza borbe protiv koronavirusa. Popuštaju se određene mjere, otvaraju se trgovine, naša galerija, knjižnica, javni gradski prijevoz, ali to ne znači da se trebamo opustiti. I dalje se držimo socijalnih mjera, distance i svega onoga što nam stožer preporuča. Jer ova druga faza će u stvari pokazati koliko smo i dalje odgovorni, koliko smo svjesni toga da opasnost i dalje traje oko nas. Nastojimo i ovu drugu fazu odraditi kao što smo odradili prvu. Ako ne bude povećanja broja oboljelih, znači da idemo u dobrom pravcu. Još jedan put evo koristim priliku da se zahvalim svim rođanima i rođankama jer su stvarno pokazali jedan visoki nivo odgovornosti. Pokazali smo da u najtežim situacijama znamo kako se treba boriti. Hvala vam.